Zdravo, drage dame i gospodo. Možete li zamisliti koliko je zastrašujuće kada ogromna vodena bujica iznenada uleti u vašu kuću i ne ostavi ništa iza sebe? Kada vaše dijete odnese poplava pred vašim očima, na putu do škole talas ga vadi iz auta. Kakav je osjećaj shvatiti da vi i vaša cijela porodica svakog trenutka morate da se evakuišete, ostavljajući sve sa čime ste živjeli. Ovo su strahovi i realnosti sa kojima se sada suočavaju milioni stanovnika Kalifornije. Zbog niza nenormalnih oluja, Kalifornija je u vanrednom stanju. Više od 30 miliona ljudi je u opasnosti, a cijeli gradovi se evakuišu. Možete li da zamislite da je vaš grad pogodila najgora mećava ikada? Vaša kuća bez struje, bez vode, jer su cijevi popucale. Napolju je -40. Ne vidite ništa osim snijega, a auto vam proklizava po ledu. I možete izgubiti kontrolu i sudariti se svakog trenutka. To je surova stvarnost koju su stanovnici istočne obale SAD-a doživjeli u najvećoj mjeri tokom sezone praznika. A znate li šta znači živjeti u stalnom strahu i očekivanju da razorni uragan ili tornado svakog trenutka može doći u vašu kuću i oduzeti vaš život i živote vaših najmilijih? A stanovnici Floride, Alabame, Kentakija i drugih američkih država znaju kako je to upravo sada. A ove klimatske katastrofe dogodile su se u SAD-u u samo posljednja 2 mjeseca. Pred našim očima. Mnogi Amerikanci su uhvaćeni nespremni klimatskim kerberom, nezaštićeni i neupozoreni. Naši meteorolozi nisu u mogućnosti da nas blagovremeno upozore. Naše službe za hitne slučajeve ne mogu podnijeti naprezanje. I kao što vidimo, naša vlast nas ni na koji način ne štiti, niti garantuje sigurnost. Ljudi su masovno prepušteni svojoj sudbini. A svi mi, Amerikanci, jedna moćna nacija, sada smo na nišanu razornih i neviđenih klimatskih kataklizmi. U stvari, mi smo u smrtnoj opasnosti. Šta je sljedeće? Hoćemo li gledati kako jedna po jedna američke države padaju pod vodu, kako ih spaljuju požari ili ih brišu s lica zemlje uragani? Uostalom, to nije problem jedne ili druge države. To je problem čitavog našeg naroda. I još ću reći, to je svjetski problem. Zašto? Imao sam privilegiju da učestvujem na međunarodnom online forumu Globalna kriza. Naš spas je u jedinstvu, koji je simultano prevođen na 150 jezika širom svijeta. I pažljivo sam proučavao činjenice i istraživanja koje je tamo predstavila međunarodna grupa naučnika o uzroku ubrzanja klimatskih katastrofa. Znam te ljude i razumijem o čemu govore. Ove međunarodne studije jasno pokazuju da ovo što se sada dešava sa klimom je tek početak. Frustrirajuće napredovanje kataklizmi širom svijeta ukazuje na to da će se situacija mnogo brže pogoršati. A to znači da su kritičnije anomalije, razorni uragani, zemljotresi, poplave i nepredviđene aktivacije vulkana nešto sa čim ćemo se mi kao čovječanstvo suočiti vrlo brzo u narednim godinama. Nama, kao civilizaciji, ostaje maksimalno 10 godina života. Najviše 10 godina,
I to je to. Da li ste spremni da umrete za 10 godina? Klima nas je sve danas satjerala. Jasno je da se trenutno niko zaista ne bavi ovim pitanjem. Trilioni dolara potrošeni su na borbu protiv klimatskih promjena u posljednjih 40 godina. Pa, da li se nešto promijenilo? Da, promijenilo se. Klimatske katastrofe su počele da uzimaju maha. I nijedna metoda u današnjem potrošačkom društvu ne može riješiti ovaj problem. Pošto je ljudski život u našem svijetu bezvrijedan. On ne igra nikakvu ulogu. Samo novac i moć igraju ulogu. Kako sada izgleda naša nauka? Zaštita privatnih interesa nekolicine. A da bismo efikasno odgovorili na klimatski izazov, potrebno nam je najmoćnije ujedinjenje umova iz cijelog svijeta. Ali to je nemoguće, sve dok imamo ratove. U potrošačkom formatu nećemo moći pronaći izlaz. I sve nas to vodi do tragičnog kraja. Ili će nas Biden i Putin uskoro ubiti nuklearnom eksplozijom. Ili ćemo umrijeti u gorim uslovima, jer je atomski udar brz. Ali će nas klima mučiti barem nekoliko godina, dok polako odumiremo. Tokom trke za predsjednika Sjedinjenih država vidjet ćete sve kandidate koji vam obećavaju da će okončati kriminal, inflaciju, nezaposlenost, ubistva djece, migracije i klimatske promjene. Ali u stvari, niko to nikada neće moći okončati u sadašnjem potrošačkom formatu. Ratovi će se nastaviti, nasilje u društvu će se samo povećavati, a vi ćete i dalje biti pljačkani i siromašni. Zašto? Jer u modernom potrošačkom formatu društva uvijek se nađe neko ko ima koristi od toga. Uvijek ima onih čija je moć iznad naroda. Niko neće moći da okonča ovu zbrku u ekonomiji ili unutarnjoj politici. Niko ne može jer ne zna kako. A ja znam kako. Stoga stojim pred vama danas da objavim svoju kandidaturu za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. I znate zašto sam uvjeren da ću uspjeti? Jer moja platforma je kreativno društvo. To je vaša svjetla, slobodna, sigurna budućnost. I to je ono koje milioni ljudi širom svijeta već podržavaju. I neću sam graditi kreativno društvo. Neću ga graditi čak ni sa milionima, već sa milijardama ljudi. Što je kreativno društvo? To je društvo u kojem se život čovjeka cijeni iznad svega, gdje nema moći nekolicine nad većinom, gdje sva vlast pripada narodu. To je društvo u kojem nema neprijatelja i nema ratova. I tako je samo u kreativnom društvu moguće ujediniti svjetski naučni potencijal i pružiti rješenje za klimatski problem i garantovati sigurnost Amerikanaca i svih ljudi na planeti. Za razliku od drugih kandidata koji će se tome oduprijeti, koji idu u poziciju moći da manipulišu, vladaju nacijama i spašavaju svoje guzice. Ja idem spasiti čovječanstvo. Možete staviti moje riječi u banku i one će vam donijeti dividende. Mogu jednom zauvijek okončati sav nered, okončati ratove i učiniti svijet lijepim, mirnim i prosperitetnim. Izgradnjom kreativnog društva. Ako ja postanem predsjednik, svi ćete živjeti život kakav niste ni sanjali. To je svijet o kojem čak ni pisci naučne fantastike nisu pisali. Besplatna energija, besplatna zdravstvena zaštita, na najvišem nivou za sve. Besplatno obrazovanje i bez poreza za mala i srednja preduzeća.
i bez poreza za pojedince. Da, mnogi ljudi će reći da je to fantazija i da ne može biti, ali ja kažem da je stvarno. Garantujem svakom Amerikancu bezuslovni osnovni prihod od $10.000 mjesečno. Neće biti inflacije i još više od toga. Garantujem da će, kada uđemo u kreativno društvo, svi dugovi biti poništeni. I naravno, neće biti računa za komunalije, struje, a svima je zagarantovano besplatno stanovanje. Kreativno društvo je potpuno drugačiji svijet, izgrađen na vrijednosti života čovjeka. I zbog toga ćemo brzo popraviti i riješiti sve klimatske probleme. Ja sam jedini koji to mogu, jer iza sebe imam kreativno društvo. Odlučio sam da se kandidujem za predsjednika kao nezavisni kandidat, jer ne mogu doći samo od jednog dijela američkog naroda. Ne mogu podijeliti državu. Želim je ujediniti. Žao mi je, ali trenutno u Americi partijska pripadnost je slična religiji. Ako ste rođeni u republikanskoj porodici, morate biti republikanac. Rođeni u demokratskoj porodici, morate biti demokrata. A ponekad to može postati prilično idiotski. Ko nije vidio ovaj fenomen gdje ljudi prestaju da komuniciraju i prijateljstvo kada su saznali da imaju različite političke stavove? Ja sam za ujedinjenu naciju, ujedinjene Amerikance, ujedinjenu Ameriku. I to govori sve. I ja sam za okupljanje nacije. I ja sam za to da su ovo posljednji izbori političara u Americi, jer političara ne bi trebalo biti. Oni su ti koji te ruiniraju i uništavaju. Niko vam nije napravio veću štetu od političara. Kada političar govori u vaše ime, on jednostavno manipuliše vašim mišljenjem. Čak i ako se većina ne slaže s njim, ne možete ništa učiniti. Mi smo ga izabrali, a on vama radi šta hoće. Ne možemo ga čak ni kazniti. A kada vi, narod, imate vlast, vi ste ti koji odlučujete. I zato se kandidujem za predsjednika, da vama vratim moć. Podržavajući mene, podržavate prije svega sebe, a ne nekog kandidata. Ne dajte svoju moć nad sobom nikome drugom. Morate zadržati vlast, a ja ću biti garant za to. Svi mi zaslužujemo da živimo u društvu sa samoupravom, koja nam omogućuje da sami donosimo odluke i određujemo svoju sudbinu. Kandidujem se za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, da vratim moć Amerikancima. Ne da je zadržim za sebe, da vam oduzmem poreze, da vas prisilim na vakcinaciju, da vas tjeram u dužničko ropstvo i da zaradim što više novca od vas. Kandidujem se za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, kako bih vratio moć ljudima i izgradio kreativno društvo širom svijeta. Kandidujem se za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, da budem prvi predsjednik naroda i posljednji predsjednik Amerike. Da, dobro ste čuli. Posljednji predsjednik Amerike. Zašto? Jer vratit ću natrag svu vlast narodu. Bez kreativnog društva, koga god da izaberete ili imenujete, i dalje će biti bezakonja. Korupcija će nastaviti da cvjeta, a političke stranke će nastaviti da se bore jedna protiv druge. Stvari će biti samo gore. Bez kreativnog društva, ono što dolazi, gore je od nuklearnog rata. Ovu istinu o klimi još ne znate. Klima se dramatično mijenja. Situacija se vrlo brzo pogoršava i to ozbiljno.
Pogledajte napredovanje nenormalnih klimatskih katastrofa, pa će oni koji su mudri vidjeti. Svijet je na rubu potpunog uništenja. Moje riječi trenutno vrijede više od zlata. Svo zlato na svijetu nije vrijedno onoga što vam govorim danas. Zato što će vam dati izbor između života i smrti. Život je vrijedniji od zlata, a mrtvima zlato ne treba. Dakle, imamo za šta da se mijenjamo. Smrt za život. Mogao bih izaći i kao ostali kandidati i pričati o obrazovanju, boljem životu i veličini Amerike. Amerikanci, iskreno govoreći, s obzirom na to što se dešava sa klimom, za nekoliko godina neće biti ni Amerike, ni Kine, ni bilo koga drugog. Sada niko ne može ništa da uradi, ali ja mogu i znam kako da to popravim. Ostali kandidati iza sebe imaju samo novac, a klimu ne mogu potkupiti. Naši dolari nisu od koristi za klimatski kerber, ali znam šta da radim. Ne mogu samo spasiti čovječanstvo, mogu promijeniti svijet. To je zato što iza sebe imam istinu i cijelo čovječanstvo. Iza sebe imam kreativno društvo. Možete staviti moje riječi u banku. Ako postanem predsjednik Sjedinjenih država, izgradit ću kreativno društvo. Zato tražim da budem predsjednik Sjedinjenih država, da budem prvi predsjednik iz naroda, a ne iz stranke koja iza sebe ima ovaj ili onaj interes. Tražim da budem predsjednik Sjedinjenih država, da vama ljudima dam svu moć. Tražim da budem predsjednik Sjedinjenih država, kako bih izgradio kreativno društvo. Pred nama je ogroman posao kao čovječanstvo. Moć se mora vratiti ljudima. Poslije mene ne smije biti političara. Nestaće. Poput starog Rima. O tome ćemo čitati samo u istorijskim knjigama. Gradimo kreativno društvo u kojem neće biti nereda, korumpiranih ljudi i uhljeba. Biće mir, jer će postojati ono glavno. Sva vlast će biti u rukama naroda. A najveća vrijednost bit će život čovjeka. Ljudi moraju upravljati svijetom. Samo tada će biti mira, reda i pravde. Jeste li iznenađeni što ovo govorim? Ali to je istina. Dokle god vam političari sjede za vratom, vi ćete ostati njihovi robovi. Uostalom, ko tobom manipuliše? Političari, naravno. I bez obzira na čiju melodiju sviraju, oni su političari. Znate li zašto se političari plaše prepustiti vlast narodu i govore im da je to nemoguće? Zato što se boje da će ostati bez ičega. Zabrinuti su da će oni, političari, kao i obični ljudi, morati da rade. Morat će da vam siđu sa leđa, zasuču rukave i sami zarađuju za hljeb, umjesto da vam ga uzmu, koristeći razne tehnike manipulacije i obmane. Koliko god se vlada trudila da vam ispere mozak o vanjskim neprijateljima, to više ne funkcioniše. Zašto? Daću vam primjer. Otvoreno ću vam reći. Ljudi u Americi vole Putina više nego što vole Trumpa i Bidena. I da se Putin trenutno kandiduje protiv Bidena ili Trumpa ili bilo koga drugog u Americi, otvoreno vam kažem, Putin bi ubjedljivo pobjedio. Ljudi u Americi poštuju Putina. Znate li zašto? Jer on je muškarac, pravi muškarac. Zbog toga bi pobjedio na američkim predsjedničkim izborima sa značajnom razlikom. 70, možda 80% Amerikanaca bi glasalo za njega. To garantujem. Ali
želim da vam kažem i ovo, da se trenutno kandidujem za predsjednika Rusije protiv Putina, bio bih jedini čovjek na svijetu koji bi mogao da ga pobjedi. Pobjedio bih Putina istim rezultatom, kao što bi on pobjedio u Americi protiv Bidena i Trumpa. Da li znate zašto? Zato što je moja kampanja zasnovana na platformi kreativnog društva, koju milioni ljudi širom svijeta već danas podržavaju. I tako će biti isto u Kini. Ako se kandidujem na izborima protiv Xi Jinpinga i cijele komunističke partije, cijela Kina će biti za mene. Budući da kreativno društvo daje slobodu i jednakost Kinezima, bit će im sve obezbijeđeno. Kreativno društvo će se pobrinuti za sve i otkloniti nasilje i neopravdanu kontrolu. Nema više korupcije, nema više moći, nema više ropstva. Niko neće vladati ljudima, a Kinezi će sami upravljati svojim životima. Kreativno društvo je briga za pojedinca, kada se cijelo društvo brine o jednom čovjeku, a jedan o cijelom društvu. Kreativno društvo je budućnost cijelog čovječanstva. Svaki normalan, adekvatan čovjek želi da živi u kreativnom društvu. Ne podržavaju ga samo oni koji ne znaju za to. Da ljudi znaju, svi bi to podržali osim nekoliko idiota koji žele vlast nad vama. A interes običnih Amerikanaca, interes Amerike je da svaki Amerikanac živi bolje od bilo koga drugog na svijetu. Interes kreativnog društva je da svi žive u miru i prosperitetu, onako kako bi svi Amerikanci trebali živjeti. Tako ćemo izgraditi kreativno društvo širom svijeta, a počet ćemo ovdje u Sjedinjenim državama. Da, kažem u cijelom svijetu, ne samo u Americi, jer mi Amerikanci ne možemo biti sretni kada su negdje ratovi, kada djeca negdje gladuju, a netko umire od žeđi. Mi nismo zvijeri, mi smo ljudska bića. Mi smo Amerikanci i naša savjest i čast neće nam dozvoliti da budemo sretni i slobodni kada postoji nasilje i nepravda u svijetu. Dakle, naš cilj je usrećiti cijeli svijet, što se može postići samo u kreativnom društvu. Jer kreativno društvo je upravo život o kojem smo svi oduvijek sanjali. A najvažnija je naša sigurnost. To je sutrašnja dobra uhranjenost, toplina, lijep dan sa velikim mogućnostima za sve. Ali za ovaj dan koji dolazi moram postati predsjednik, jer vam niko neće osim mene dati vlast i niko neće riješiti klimatski problem. Zato se takmičim da spasim čovječanstvo i kao predsjednik Sjedinjenih država predstavit ću program kreativnog društva svim ostalim predsjednicima. I vjerujte mi, naći ću argumente da ih ubijedim zašto im to koristi. Imaće samo dva izbora. Da urade ono što ja kažem ili da postanu plijen klimatskog kerbera. I ponovno naglašavam da ću biti prvi predsjednik naroda i posljednji predsjednik Amerike. Vratit ću moć ljudima. Samo zajedno možemo to učiniti. Zajedno ćemo izgraditi sasvim drugačiji svijet. Mi, Amerikanci, ćemo živjeti mnogo boljim životom. Ljudi širom svijeta će živjeti mnogo bolje nego mi u najboljim vremenima za Ameriku, na vrhuncu američke demokratije. Pridružite mi se u mojoj kampanji. To nisu izbori da ja postanem predsjednik. To su izbori kreativnog formata društva od strane Amerikanaca i cijelog čovječanstva. Ovo nije dno bureta utopije, potrošnje u kojoj se sada nalazimo. Kreativno društvo je izbor za mnogo bolji, sigurniji, pošteniji i sretniji život. A to mora početi od Amerike.
Mi smo jedini koji to možemo. Vratit ćemo američku veličinu. Mi ćemo, Amerikanci, prije nego što nas klima uništi, izgraditi kreativno društvo u Americi i širom svijeta. Tražio sam ovo cijeli svoj život. Uvijek sam želio da našu zemlju i svijet učinim boljim mjestom. A sada imam pravu priliku da to uradim. I uradit ću to. Zato se kandidujem za predsjednika Sjedinjenih Država, da izgradim kreativno društvo i učinim cijeli svijet prosperitetnim, sigurnim i sretnim mjestom. Svi mi se pridružite. Glasati za mene znači glasati za život. Glasajte za Robbija Wellsa. Glasajte za svoj život. Neka Bog blagoslovi ljude svijeta. I neka Bog nastavi da blagoslovi ove Sjedinjene Države. Ustanite. Say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars